Aleku. U našem selamu je sadržano najvrednije značenje za svako živo biće na ovom dunjalku. Mir, spas Božji. Naravno, živimo u vremenu i prostoru kada su vrijednosti i kultura življenja, kako to vole mnogi reći, daleko, daleko poremećene. Mi smo danas ovdje jedni od svjedoka i želimo da svjedočimo time da stojimo čvrsto uz narod Palestine. Ne kao nacionalnu zajednicu, ne ni kao našu braću samo zato što su braća po islamu, nego zajednicu ljudi. Jer zamislite činjenicu kad kaže visoki izraelski dužnosnik, kad organizuju ubijanje ljudi u Palestini, u dijelu Gaze, ubijamo životinje. I javno to kaže. Oni koji duboko razumiju dešavanja na današnjem svijetu, koji se malo bave i naukom, vidjet ćete da postoji u svijetu jedan pokret, neki ga zovu masoni, iluminati i tako dalje, koji vjeruje da su jedino oni ljudi na zemlji. Sva ostala stvorenja su za njih životinje i za njih smo mi životinje u ljudskom obliku. Način na koji organizuju svijet, način na koji mediji prenose određene stvari, državnici govore daleko je od pravde. Današnja pravda na dunjaluku se ogleda u sistemu jačijeg i moćnijeg. Naravno, narod Palestine desetinama godina se bori za svoju neovisnost i slobodu. Istrpjeli su i trpe i dan danas mnogo nedaća. Kad doživite da se dvije generacije rađaju u okupiranom dijelu, kada doživite da nemate pravo na lični dokumenat, na osnovnu ljudsku vrijednost, odnosno da nemate pravo biti čovjek, zar se takvim insanima može nešto zamjeriti u njihovoj borbi? Ja im ljubim, što bi rekli neki, i ruke i noge na smjelosti da se suprotstave. Inšallah, oni će svjedočiti istini na onome boljeme svijetu. Zbog onoga što smo mi proživjeli, zbog odnosa koji smo mi imali prema borbi, želimo danas i sutra i još dok ovo traje da nas ima sve više i više, da pozovemo muslimanske vlade, narode, da se ujedine, da se odupru projektu u kojoj će čitav svijet odvesti u nestanak. Ne zaboravite, oni koji ovako nasilno, sa onakvim vojnim sredstvima, bacaju fosforne bombe na djecu, sutra su spremni baciti i atomsku bombu. Naće oni izgovor. Naće oni izgovor u nekoj svojoj demokratiji. Ta njihova demokratija je sadržana u riječu globalizam. Globalno mišljenje u kojim im trebaju ljudi, to je današnji svjetski poredak. To su one velike sile koje su uplovile u Sredozemno more sa razaračima, sa nosačima, sa F-35-icama i nekim sredstvima, da kažu oni su za demokratiju. Zašto se demokratija
dokazuje time zašto se ljubav iskazuje šakama kad je to nemoguće. To nije ljubav, to je nasilje. Ako je Izrael nastao odlukom engleskih vlasti u prošlom stoljeću, prije 70 i nešto godina, kao prostor i teritorija, on ima svoj cilj nastanka. Nije to samo cilj da bi se zauzeo određeni geografski prostor. Ali, zar mi nismo svjedoci da oni ispod Mešćidul Aksa kopaju desetinama zadnjih godina i traže, kako kažu, ostatke Solomonovog hrama ili u našem Sulejmanovog hrama. I danas odavde poručujemo cijelom čovečanstvu, svi ćemo doći na smrtnu postelju i osjetiti nemoć udaha naših pluća. Neka se ljudi prisjete toga časa i neka o tom času razmišljaju danas, pa će onda moći prepoznati istinu i pravu vrijednost. Mi svjedočimo i danas veličini najvećoj, onog koji kaže da je gospodar i nebesa i zemlje i onog što je između njih i savršenog reda. A ovi koji nered čine, neće do vijeka. Ja vas pozivam da tekbirom označimo podršku našoj braći Palestincima. Tekbir! Tekbir! Tekbir!